ne citiraju zbog gluposti. Iako je Haški sud spominjanjem Franje Tuđmana Hrvatsku proglasio agresorom na Bosnu i Hercegovinu, hrvatska predsjednica tvrdi da se to nije desilo. Danas je kritikovala Hag te kazala da Hrvatska nije napala nikoga, već da je branila Bosnu i Hercegovinu. Hrvatska nije napala nikoga. Isto žalbeno vijeće koje je donijelo jučerašnju presudu kazalo je 2016. godine da tri hrvatska dužnosnika nisu bila optužena, da raspravno vijeće nije donijelo zaključke o njihovom sudjelovanju u udruženom zločinačkom poduhvatu i da ih nije proglasilo krivim za bilo kakav zločin. Mi Hrvati moramo imati snage priznati da su neki naši sunarodnjaci u Bosni i Hercegovini počinili zločine i oni za njih trebaju odgovarati.